Koliko vam se puta dogodilo ovo? Niste sigurni što treba napraviti, osjećate se bespomoćno. Imate dojam da vam neke vještine jednostavno nisu jača strana. Ne znate kako se ponašati baš kad je bitno. Čini vam se da svi oko vas znaju više. Čini vam se da nešto propuštate. Ne dopustite da vam se takve situacije događaju. Riješite probleme kod kuće, u društvu ili na važnom sastanku. Stanite tome na kraj i to već danas. Dopustite da vam predstavimo Đurov riječnik pivskog konosijera. Nevjerojatan priručnik koji je mnogim ljudima promijenio život. Ja sam prije pivo pio samo iz boce, a zahvaljujući ovom Đurovom riječniku, ja ga sad pijem iz čaše. Otkad sam pročitao riječnik, ja sam počeo cijeniti pubove. Tu se osjećam savršeno dobrodošlo, kao doma sa svojim prijateljima. Riječnik pivskog konosijera izrađen je od izrazito kvalitetnog papira s pažljivo ručno uvezenim koricama. Dizajniran od strane vrhunskih stručnjaka, napisan je pitkim, prohodnim jezikom, kako bi ga svatko mogao s lakoćom čitati. Iznenadit ćete se kako brzo i lako usvajate nove vještine. Otvaranje boce, točenje u čašu, razlikovanje svjetlog i tamnog. Putem ove nevjerojatne ponude naučite i sve tajne pivskog bontona. I baš u svakoj situaciji pričajte kao pravi pivski konosijer. Znači, izuzetno kompleksna aroma, stabilne i neagresivne teksture, s blagim notama, s blagim notama. Uvijek sam se smijao pivskim snobovima, a od kad sam pročitao riječnik, pivski snobovi se smiju meni. Zaboravite dosadne multipraktične uređaje i sve tehnološki komplicirane izume. Riječnik pivskog konosijera ima više funkcija od najsuvremenijeg multipraktika. Može vam poslužiti i kao muhomlat, jastuk za spavanje ili papir za potpalu. Pridružite se i vi bezbrojnim zadovoljnim kupcima i slobodno vrijeme rezervirajte za ovo fantastično štivo. Ali to nije sve. Ne propustite ovu specijalnu ponudu, jer ako nazovete odmah, na poklon dobijate i otvarač, podmetač i čašu. Unikatan set za pravog pivskog znalca. Izgledajte kao pivski konosijer, čak i ako ne znate što konosijer znači. Kad ideš na pivo, idi na Karlovačko.